Dobro večer, poštovane kolegice i kolege, vijećnice i vijećnice općine Mošta, dobro došli na 10. sjednicu općinskog vijeća općine Mošta. Evo, sve lijepo pozdravljam. Pozdravljam našeg načelnika gospodina Drinovca, načelnika gospodina Mrkonjića i pročelnicu gospodina Kutbina Mrkonjića. U dogovoru sa načelnikom i sa Majom, odmah bih podijelili materijale, ako se slažete, tematsku sjednicu naše općinske tvrtke. Naše općinske tvrtke je monasterij koji smo zakazali za sljedeći tjedan pred 22. svibnja utorak u 19 sati. Materijale bih sad odmah podijelili, tako da pozivimo onda nešto. Koliko sati? 19 sati. Pravam da će duže trajati, pa onda možemo da će kasnije početi. Sljedeća tematska pitanja na materijama ide. Kako smo i rekli, kako smo i obećali, a i na inicijativu gospodina vijećnika Ivana Žete, koji je dao jednu malu peticiju koju smo potpisali na zadnjoj sjednici. Svi vijećnici smo bili za sjednica tematska i predsjedniče, gospodine načelniče, donačelniče, uvaženi vijećnici općinskog vijeća.
Ja ću se malo osvrnuti na zapisnik, ali prekršio poslovnik općinskog vijeća i statut malo. Kad mogu se kršiti, mogu ja. Zapisnik je realan, dobro koncipiran, ali ja moram referirati neke stvari koje su ovdje navedene. Dakle, pod točkom 2, samo da nađem, sad se na blizinu krenio. Pod točkom 2, izvješće o izvršenju proračuna općine Mušta za razdoblje 1.1.31.12.2017. godine. Gospodin Željko, moram reći da neću podržati izvješće jer nisam podržao ni izmjene ni dopune. I da se radi o nekim stavkama sada napravljam, vamo namo i na to načelnik meni odgovara. Imali smo izvršenje proračuna od 1.1.36. Taj dokumenat poslao iz Ministarstva financija kako nije usvojen, vjerojatno ćemo imati neke sankcije. Ako ste vi, gospodine načelniče, obzirali na mene, što sam ja bio protiv, vi ste onda kriv. Vaša je obveza da osigurate većinu i da mi ne plaćamo nikakve sankcije. Ako ih budemo plaćali, to nije na Žeki i na vijećnicima koji se ne slažu, jer je glas jedan put ovako, pa se neće stalno mijenjati svoje, nego da je to... Mi živimo u demokraciji, mogu glasati kako hoću, da štitim općinu, ja da je štitim kao vijećnik, nego vi kao izvršna vlast, i, a svi znate da živimo u demokratskom društvu, da je demokracija vlada kod nas i da je od svih tih alineja o demokraciji je vladavina većine uz uvažavanje i poštovanje manjine. Dakle, nemojte aludirati na nikoga, ako nešto nije prošlo, nije to kriv Željko, ni Marko, ni Janko, nego vi koji... Onda pod točkom 9, rekao sam da je sve korektno, Maja nešto malo ispustila, ali evo samo da sam ja tu rekao da je izvješće vrtuljka podnešeno na vrijeme i da im čestitam. I čestitao sam i upravnom vijeću, ali to nije napisano, što se odrekla naknade koje su iznosile godišnje 23.000 kuna, 4 godine 92.000 kuna. Mislim da su to podaci koji bi trebali stajati u zapisniku da se zna da je ipak to upravno vijeće na uštrb vrtića odreklo se u 4 godine 42.000 kuna. Još jednom podržat ću zapisnik. Hvala lijepo. Zapisnica 9. sjednice općinskog vijeća općine Mušta. Sjednica održala 20. travnja. Ništa umoran sam lako. Pripremni natječaj, što sam zadnji put rekao, 8.5.1 mjera za šumoposjednike, natječaj izvršan
u četvrtak ili u petak. Pripremili smo sa dokumentacijom za prijavu na natječaj. 23.4. sam bio u Zagrebu sa, u Hrvatskim željeznicama sa projektantima za ulicu 12 redarstvenika, gdje smo išli na dogovor. Gdje smo išli na dogovor 12 redarstvenika, znate svi da ide od Tole Cikača do Hrvatskih branitelja, odnosno od Hrvatskih branitelja do Omera iz preke strane od pokojnog Josipovića, vamo je Mirka Bošnjaka, odnosno gore kod Banožića i vamo kod Malečića. Ulica je dužine 2200 metara. Pokušali smo da napravimo projektnu dokumentaciju, odnosno da se dogovorimo sa Hrvatskim željeznicama da oni isfinanciraju projektnu dokumentaciju i izgradnju ceste 12 redarstvenika, ali većina ceste od Tole Cikača vamo prema Ivici, odnosno do ulice Hrvatskih branitelja se nalazi u pojasu Republike Hrvatske. Tražili smo od Hrvatskih željeznica da se to isparcelizira, da se prebaci u našu česticu. Aktualni pružni prelaz, na pretprošloj sjednici sam rekao kako sam bio sa županom i sa mještanima u Ministarstvu prometa, obećano je da će doći u Nuštar, nažalost to se nije dogodilo, pa je opet bilo poziv da će doći u narednih 10 dana, nažalost ni onda nisu došli. Danas sam bio u Zagrebu, trebao sam se naći sa pomoćnikom ministra Bilaverom, ali je bio spriječen, odnosno kad sam ja bio na pola puta, zvao me ako mogu da se vratim, da razgovaramo oko tog pružnog prelaza. Ministrica Žalac je najavila prije tjedan dana da se potpisuje ugovor kroz 2 tjedna. Znači, naš stav u HŽ-u je bio da nam isprojektiraju, da prebace cestu u vlasništvo općine Nuštar, da isprojektiraju, da naprave cestu u dužini od 2200 metara, cestu širine 6 metara i pješačku stazu. I taj pružni prelaz bi se najvjerojatnije otvorio u ulici Petra Svačića. Rekao sam da sam jutros bio u Zagrebu, prošli smo na Ministarstvo regionalnog, što je bio natječaj prije nekih mjeseci i po dva. Prijavili smo ulicu Kralja Tomislava. Projektna dokumentacija i troškovnik napravljeno, prijavili se, odobrano nam je 150.000 kuna. Bilo je ili uzmi ili ostavi. Ako ostavimo, moramo čekati sljedeći natječaj, znači mjeru 7.2, mjeru ruralnog razvoja. A na tu mjeru ruralnog razvoja bi išli sa ovom ulicom 12 redarstvenika, koja je puno veća i veći iznos. Evo, kažem, ništa značajno. Prošlo je nekih 25 dana od zadnje sjednice. Ako ima nekih upita, slobodno. Hvala. Hvala, načelniče. Se javim neko za riječ. Izvolite, gospodine Zajče. U sklopu aktualnog sata, ja ne ovdje izvješća, pa mene zanima status sudskih procesa. Gdje je? Sudskih procesa koje općina ima. Dobro. Ono sa Slavenom, sa onim što je bilo priča za onaj sunčani krov i općenito sve su, koje mi imamo sudske procese, odnosno koliko mi tužimo i ko nas tuži, kakav je status na današnji dan. Dobro. Imamo dva sudska procesa.
jedan sudski proces kojeg sam ja naslijedio, znači sudski proces sa Duljačarom. Prije mjesec dana, 20 dana je bilo ročište i presuda je bila 450.000 kuna da se isplati Duljačaru, odnosno opet na tu presudu je uložen prigovor i ide u daljnju proceduru. Drugi sudski proces sa Slavinom uopće ne daje sudski proces. Znači Slavin tužio sam u sve razine. Da, mislim i na to, na općinsko poduzeće. Drugi sudski, sa Slavinom, hoćemo u tematsku, jer... Ne, samo zanima status uspog koja je riješena presuda, je u tijeku i... Slavin je dobio presudu. Kako? U 10. mjesecu 2016. godine. Ne. Ne znam, 2016. ili 2017. ne mogu sada. Ne, 2017. to je nedavno. A nije nedavno, to je bila godina, to je pogledan. Ima ovdje, sam to je mogu reći. Je li to u tijeku, ne mora tako, će to biti tematske... To je tema tematska. Da, da. Ovo se mlaze trpiti, mogu se trpiti još njegov dana. 2016. gdje smo mi prošli na natječaju. Prošli na natječaju odabrano u iznosu od 1.250.000 kuna. Proveli postupak javne nabave. U postupku javne nabave odabrali najjeftinijeg ponuditelja. Bila su tri ponuditelja iz Zagreba, Kutine i Osijeka. Prva ponuda je bila iz Osijeka, druga iz Kutine, treća iz Zagreba. Taj treći ponuditelj iz Zagreba se žalio. Mi smo imali rok da odluku od najpovoljnije ponudi dostavimo u ministarstvo zaštite okoliša. Mi smo mogli, jer je bio u žalbenom postupku, tražili smo od ministarstva da nam produži rok, što oni nisu nama udovoljili, poništili smo postupak javne nabave i taj najpovoljniji nas je tužio. Za izgubljenu dobit koju je tražio 300.000 kuna, za izgubljenu dobit koju je on rekao da je 300.000 kuna izgubljena dobit, jer nije nikakav sudski vještak izvještačio koliko je taj dobit. To je to što vi govorite. To je u tijeku, to je nije da, to je ono, status je čekas. Čekas. I više nijedna presuda. Hvala mi, Čanč. Koji ima dalje pitanje? Gospod Žeko, ti ste vi javili? Jesam, ako ne budu. Pa prošlo je kratko vremena, evo. Ne znam kako ćemo ja i načelnik na Zelenu Granu. Priključen za kanalizaciju. Njegov odgovor kaže meni, načelnik, ja ću ishoditi potvrdu na kojoj ću pisati na koliko rata. Gospodine načelniče, ne znam šta mi je rekao, evo, vi se igrate sa mnom kao da sam ja iz Vukovara. Bio sam 7.2. u odvodu, bio sam 16.4., bio sam 14.5., neću više. Zadnji put sam rekao da sam dosadan, neću vam više dosađivati, ali moja zadaća da se brinem o boljem životu građana u općini Nuštrovac. A to je da nas se sisteme ne vozaju kraj moje kuće, ne samo kraj moje kuće, nego svudan, po selu, da se prazne septičke jame. Ja ne znam, evo, ne znam jednostavno šta ja trebam napraviti, ja odem tamo kao neki, ja ne znam kako bi se ja nazvao, jadnik, ne znam, jednostavno ne znam
Ako ne možete to dogovoriti, recite gospodin Žeko, ne možemo na 6 rata i stvar riješena. Ja neću više ni A odgovoriti o tome, jer mi je jako... Meni je neugodno, evo, što moram to reći, ali evo, ja stvarno nemam drugoga. Ja, nešto se ja priljušim na kanalizaciju, nego i drugi ljudi. I da se, ako se to ne može, kažete, gospoda, ne može, meni kaže ova Darija Dragičević, ili Darija je... Darija Dragičević, gospodin Žeko, nazovite sutra 15. 5. u 9 sati, ja ću ispod šefa. Ja nazovem, kaže, gospodine, niko nije bio iz općina. Ja kažem, ljudi moji, hvala vam lijepo, neću vam više dosađivati, neću dosađivati ni vodovodu i neću više u ovom vijeću ni način dosađivati. Hvala vam lijepo. Ja se ispričavam, opet, ja mislim da vam nisam rekao da ste dosadni. Imam evo, zapisam. Dobro. Drugo, evo Maja svjedok, a ja neću sad ništa reći, nek Maja kaže. Znači, ću ja li čestiti? Pa, znači, predmo zvao sigurno 3 puta gospođu Kopić, međutim, ona je na bolovanju, djete se razbolao 1 mjesec i molila je, znači, ja sam baš čula na razlasku, molila je da se sačeka čim se vrati, vratili su se, djete je bilo u Klajićeva 1 mjesec, da će ona pismeno, odnosno službeno poslati opet na koliko rata može. Zamjenica direktora. Da. Evo, neki dan je zvano i ona je opet u zakonu. Čim stigne službeno, mi ćemo poslati, evo, predano je zvao, tako da. Hvala, tako sam čula. Mogu samo razvodno. Ja sam i zadnji puta rekao da mi je dosta tih paušalnih odgovora. Ja sam, gospodo, to pitanje postavio 29.1.2018. godine. Pa je li moguće da to nije bilo, da se to ne može riješiti? Sad ste profesionalac, da se to ne može riješiti. Ako se ne može riješiti, a ovo da je neko bolestan, pa šta se načelnik razmili koji vodio uopće? Neko ih vodio. Mislim, nemojte to, ja, meni je krivo što sam ja ljudima u ulici tamo rekao da će to ići na 12 ili 24 rate, od, ne znam, od mog susjeda Mire Leke koji sad to radi, dostali, ne, nego ovako, nemojte. Ako ne može, ne može, ja, pa ja sam zadao, ne može, gospod na 6 rata, ko može, nek se priključi, ko ne može. Niko nije rekao na 24, nego na 10 ili 12 rata. Dobro, ispričavam se, 24. Bilo je, u mom razgovoru je bilo i 12.24. Aludirajući da će biti lakše građanima platiti priključaš, ništa drugo. Hvala. Ko se je? Ma nisam budim se da nisam razumio za ovaj sud za solare. Da li se on postupak vodi ili se postupak ne vodi? Postupak se vodi. Postupak se vodi. A to me sad zvonilo. Zadnji put. Mislim, zadnji put, ima tome dosta. Da si rekao da je riješeno, da su odustali ovi iz Zagreba i da je to prekinut postupak. Ne, ti iz Zagreba su se sad žalili nekomu. Nekomu, državnoj komisiji. Da nije utemeljena žalba, ali sad daljni postupak, ne znam u čemu je daljni problem, ne znam, nama se niko nije javio da. Mi sud, zadnje ročište na sudu je bilo, ne znam, negdje početkom 2017. Imam ja još, mislim, samo ti ukratko, vezano za ovu tematsku sjednicu, ja se ispričavam, nisam zadnji put bio, samo da zanima informacija koje je pozvane. Vijećnici, direktori i predsjednik nadzornog odbora. Dobro. I htio bih podsjetiti sam da sam prije, znači, jedno 4 vijeća zatražio da mi se pismeno očituje vezano za odvoz betona Sava Šarišta. I do dan danas pismeno očitovanje, znači vijećnici nisu dobili, odlačeni. Ovo je već 4. vijeće iza toga. Vijećnici nisu dobili odgovor na to pitanje. Da, ja sam se vama ispričao. Ja prihvaćam ispriku što toga tiče, ali dalje stojim iza toga da svi vijećnici trebaju dobiti očitovanje napisano to. Za načelnika, postoji li u općini sustav vrednovanja, odnosno ocjenjivanja djelatnika i ako da, mogu li se znati ocjene pojedinih djelatnika, to smije, evo mene zanima za komunalnog redara, u čije to nadležnosti, znači pod kim je on direktno, ja znam da postoji, znači taj sustav, mene zanima da li to kod nas je aktivija.
Hvala. Kod nas to nema. Nije nikad ne bilo. To ne znači da neće biti. Ovo je pod intervencijom jedinstvenog upravnog odjela. Tako je. Odnosno pročelnice pod ingerencijom pročelnice, a ja je pročelnica bi trebalo dalje pregledavati. To se donosi za period nekakav ili kako? Ne, ne za period, znamo kako se donosi koji sve druge odluke. Sam hvala. Godišće. Godišće? Da. Hvala. Ima još neko da riješ da se javim. Bez ovdje. Ono što je posebno tiče se izgradnje vrtića u Cerišu. Svi znamo da smo prošle godine imali tako nešto u Cerišu koja je provedena i je, vjerujem, zaboravio sam rezultate, mislim da je u debelom, postočku bilo da su ljudi sa dječjim vrtićem. Sad me zanima da li je ostalo to sve na toj anketi, smo napravili isto kao općina i mi je pokrenuli nekakav postupak ili ti fazu da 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 to lako krenu u realizaciji. Mogu ja reći obzor, nisam radio dio te ankete, znači u međuvremenu se na neki način radi na proširenju vrtića i energetskoj učinkovitosti nuštarskog vrtića. Kada on bude završen, kada budemo znali koji će biti kapaciteti budući, onda ćemo raditi novu sliku stanja i potreba i onda ćemo temeljem toga znati. Znači ona anketa apsolutno je opravdavala izgradnju vrtića, međutim ove novi detalje, ako se proširuje nuštarski vrtić i dođemo do kapaciteta, onda se postavlja pitanje, ali potom bi mogli razgovarati, znači anketa je podloga za analizu, ali kad budemo završili nuštarski vrtić, znači i ovu energetsku i ovo proširenje temeljem tih kapaciteta i snimkom tadašnjeg stanja, onda ćemo znati da li se budemo. Evo, to je prilike odgovor. A to će, evo, recimo, do sljedećih pola godine će se znati. Kada je za novo, jer imate bivše na tim? Ma ne, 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 ja, da, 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 demokratske obnove i do natječaj za vrtiće i da je po posljednjem istraživanju nedavno objavljene Europske komisije Hrvatska na zadnjem mjestu po broju vrtićkih mjesta, realne su šanse da će većina, ako ne svi projekti koji zadovoljavaju uniforme proći, pa me zanima da li priprema prijavu na natječaj vrtića Ministarstva socijalne politike. Proši to, ono, uglavnom ono je dvosmjenski, ali i druge stvari. Za dvosmjenski, to je možda nema. Ok, ali i tu moguće, možeći, recimo, otvorenje vrtića u Ceriću. Znači, bio bi natječaj Ministarstva demografije. Još odvoren. Prijavili smo se na natječaj demografije i u pripremi je dvosmjenski rad. Isto tako, za natječaj, za prijavljeno natječaj. To su dva različita natječaja. Da, su jedno. Da. Proširenje vrtića prijavljeno za natječaj demografija, na dvosmjenski rad još ne. Ali planirati ga. Da. Ne, to je ono se samo zanimljivo. Maksimalni iznos je 2 miliona kuna, a troškovnik proširenja vrtića sa unutarnjim uređenjem i uređenjem vanjskih igrališta je 3 miliona i 6. Znači išli smo samo na 2 miliona kuna maksimalno na demografiju i natječaj nije baš bio, ne, ja mislim da je zatvoren, da bi slavio. Za proširenje, a za ovo prostinsko još pa je. Za proširenje, tako je. Gdje je taj, radovi moraju biti završeni do veljače, do kraja godine ove. Tako da baš nije idealan natječaj. Dobro, pa ovdje je jedan, svi imamo Hrvatsko, pa može, drugi je pritisnice da vlada. Da, više na usjanči prijatelj nužan povrica i unutarnje i vanjsko i kompletno. Dobro, ja osobno smatram da Cerić treba vrtić iz Cerića potencijala.
Kako tiču središu, znači moguće nova doseljavanja, naseljavanja, proširenje sela, a i nije to baš tako blizu, evo. A vama, kad smo razgovarali, da sam preskočio, prvo je govoriš o ulici 12 redarstvenika da bi se širila. Da. Ja mislim da treba baciti fokus. Pruga kad se zatvara, treba baciti fokus ljudi na Mlačuge i riješiti promet na Mlačugama. Jer tamo će biti kolaps. S obzirom na stanje sadašnjih ulica. Znači 12 redarstvenika. Da. Ide od tole Cikača. A govoriš i lijeva i desna strana, jel? Znači ide od tole Cikača tu do tebe. Da, da, jasno, jasno. Onda od tebe do Omera, da. Preko Josipovića do Mirka Bošnjaka. Govoriš ove dvije strane. Oba dvije strane. Onda... Od Mirka Bošnjaka uz kanal do Malečića, gdje ne je... Da, da, znam ja dok je ulica, nego nisam razumio. Ja sam mislim da govoriš o ovome dijelu kad si nabrajao za ulicu. Tu nema ulica. Što sad nam vratili su se tamo, ono bilo je, ja sam mislio se ja još vezano za vrtiću. Maš problem? Ne, nije problem, nego je ne da još dio reći vezano. Aha, za vrtić? Da. Ne do presjeku sam. Ali vidim da vinjeca došla u taj vrtić, svakako sam treba na cesta. Ima čujem u tome... Isto, ok, to se stvori i stvarno drugo. Ali hoće, ali opet sam treba nije odgovora u tome problemu. Znači, uredajte, da, da, da. Pitanje je pitanje, ne vezano za ovo. Ne, ako ima vrtić, da vrtić. Da, izvonite. Ja bih to načelnika. Kada se planira za početi funkcioniranje staze, recimo u Marinu? To je pitanje. Pitanje za načelnika, da? Da. Započet će se ovdje sljedeći 10-15 dana. Ili će biti su prioriteti. Odnosno sa predsjednikom mjesnog odbora s vama sam razgovarao. Vi ste već nešto rekli, ako se mora razgovarati, vi ste sa predsjednikom mjesta odbora u Mladencima. U Ceriću. U pardon, u Ceriću, i vidite gdje je najveći prioritet i da se idete na... Ama vidi na mjesto odbora, wow. Mjeseške. Slučno prijatelj. Ja bih postao pitanje predsjedniku vijeća i gospodinu Matijašu. Mi smo, kada je izašao onaj famozni lex šerif, promijenili statut predsjednika. Pa ja sam malo gledao, nema nešto posebno da se promijeni poslovnik, ima neki sitni, jako mali sitnica, ali to nije bitno, ali ja stalno svojim izlaganjem i upadanjem kršim poslovnik općinskog vijeća. Ja sam pripremio 5 amandmana, da se, ako vi nećete staviti to na dnevni red, Majo, ako ne, ti smatraš da nema potrebe, ja ću onda, da ne kršim poslovnik, dati 5 amandmana, pa ako prihvatite, prihvatite. Ja svaki put kad nešto govorim, ubacim u svoju, to ste već primijetili, onda to aktualni sat je samo postavi pitanje vijećuće i kapija. Ja se slažem da kršim, ali evo, ako nećete mijenjati vi poslovnik, da ja pripremim prijedlog. Slobodno prijedlog i predati. Dobro, hvala lijepo. Mene i u vašću. Nema nekakve probleme. Još neko će nađe reći. Ne mogu ja razumjeti pravo dva pitanja. Ima nešto novog staza Vinkovci na štere? Ima. Znači, kad daži, kako se zove, nije brza cesta, nego pristupna cesta na brzu cestu. Cesta Vinkovci-Nuštar će biti županijska cesta, pa će se izmijeniti uvjeti. Do sad su uvjeti bili 5 metara od ruba kolnika na državu, znači ona je sad državna. Kad zaživi ta cesta, ova obilaznica, a oni kažu da to nije obilaznica, nego pristupna cesta na obilaznicu, jer obilaznica ide na pola te ceste prema Vukovaru, jel? Nušta Vinkovci će biti županijska cesta. I onda se mijenjaju uvjeti. Jer on sad na privatnim parcelama. 5 metara ulazimo u privatne čestice. Jednim dijelom. Ali naša katastarska... Katastarska općina je sa desne strane gledajući prema Vinkovcima do Bene. Odnosno, s lijeve strane završava odmah iza staračkog doma.
A s koje strane planira noć? Ne možeš raditi na Vinkoviću. Ovo obilaznica što se gradi, to je kao Vinkovci. To nije nužda. Što izlazi tu kod nas, kao negdje sama granica. Još, znači sama granica je ograda doma. U Vinkovci? Ne, naša. Da, to završava kao Nuštar i počinje kao Vinkovci. I opet ako idemo u pješačku biciklističku stazu u suradnji sa gradom Vinkovcima, jer ćemo mi doći do Belje i šta dalje? A to je pitanje pregovora i dogovora, ali to je ono sad. A Vinkovci trenutno nisu zainteresirani za pješačku stazu prema Nuštru, ali imaju neke prioritete da završi. Ne da nisu zainteresirani, jesu, ali trenutno ne, ali imaju prioritete završiti ono od Rokovaca preko Sopota i po gradu neke pješačke staze, onda... Njela se ubiti. To je razgovor sa pročelnikom Šamarkom. Dobro, to se znači neko dogovara. Dobro. Sutra uvijek sam s njim na kavi. Hvala. Ako možete. Izvodim se. Vezano za cestu, odnosno za šetnicu. Kada je projekat napravljen, kada je izdata građevinska dozvola, po onim pravilima je bilo 5 metara od ceste. Znači se nije prihvatilo da se ta aktivira građevinska dozvola, kad je ona propala i projekat maltene nije zaživio, tada se promijenio zakon i proširila se ta zona od ceste. Bilo je, ispričavam se, bilo je 3 metra. 3 ili 5, nema veze, ali sad u sadašnje vrijeme ne može. Znači, građevinska dozvola kada je napravljena, bila je po jednom zakonu, ovo je bilo po drugom zakonu. Želim naglasiti da je propala jedna građevinska dozvola za taj prik. Kad je to bilo? Pa ne znam, ne sjećam se. Možete provjeriti u dokumentaciji. Vjerojatno da. Je, da je. Ne znam, možete provjeriti. Znam ja. Mislim da ništa u pravu pogodištu. Pogledajte. Dobro, tu ne mi da. Neće li tako? Ništa, idemo da ima još nekako. Tiče se održavanja centra Cevića, parka dole, šetnice, vegetacije kad krene kad sve buja, znamo da smo hendikepirani radnom snagom u općinskoj firmi, da nas je malo, da se ne stigne, a trava izraste po 10, 15, 20 cm košnje do košnje, onda to ostane kad se iskosi ležat, pa se to ne pokupi, pa guši u drugu što kreće. Mislim da bi se potom pitanju trebali ozbiljno pozabaviti. A poslije kružnog toka, uređenje fasada, bla bla bla, pa nam onda to se desi. Mislim da je ružna poruka za mjesto jedno i drugo je tač. Hvala. Ja ću govoriti, znači održavanje ide maksimalno koliko se može. Dečki su razapeti od jutra do podne. Kose, primili smo tri djelatnika, u stvari primili su tri djelatnika u firmu na 3 mjeseca. Park, Dola, Kosi, Franjo Pejić, kojem je kupljena kosilica i trimer i čovjek sad održava park Dola. Dola, braniteljska, održavaju branitelji, kad im treba strojevi, dobijaju strojevi. To je šetnica, ja mislim da je naput je možda pred Uskrsa nešto bila malo veća trava, ali sve u svemu, ja se ne mogu požaliti na njih, da ne rade, a ja bi se više požalio na, što si rekao, gledao na sređivanje fasade i na kružni stovok, ja bi se više pozabavio vandalizmom, šaranjem po zidovima, kidanje fasade, kidanje line. Kupanje cvijeće, malo hrve, ako te ne mogu nadopuniti po tom pitanju, mislim da sam iznio prijedlog prije 6-7-8 mjeseci kad će se krenuti s uređivanjem tih zgrada i fasada, da se lijepo stavi sve javno, to je općinsko dobro po nekakav video nadzor, pa to ako je redim uništio da to ne idu i plati, sad govorim bilo komu i bilo čemu, znači ne može se desiti sustavno da imamo 5 problema mi u Cerviću, 5 problema vi u Nuštru i 3 u Marincima,
i da stalno ista grupacija ljudi ili momaka ili cura nije bitno više to štetuje, a da niko ništa ne odgovara. A rješenje vam je u video nadzoru. Nema, znači, ne znam, 5 ili 10 tisuća kuna, mislim da je centar Cevića turbo zaštićen od svakog vandalizma, pa čak i lažnih kamera. Ja se slažem, dva puta je trava prerasla definitivno, jednom je bilo tu pred prvu priče gdje nisu krunovi uveć u petak došli, ona jednostavno, ona mlada, izrasla velika i oni nisu kupali koše, ušilo je. Trava je, ja sam sivo, bila je izvaredna i sve, međutim, kad preraste i kad se koša pokosi, jednostavno kao stavnjak je ostalo i to se decilo drugi put, sad je trebalo idealno kad je mala onako popegla poravnat, ali evo. Trudimo se, što kaže, idemo za Libramo i sad. Nisam ja rekao da ljudi ne rade. Da, da trebamo naći rješenje. Jedno, dva, tri zapošljavanja. Ako možete nešto problem, ja sam prvi za dalje. Evo, bit će javni radom. Eto. To je danas informacija. Okej. Znači, prije 20 dana je rečeno da budete projekt za želi. Mora se popuniti turistička sezona. Javni radom je bilo 8-9 mjesec. Danas informacija imena mi rade. Sad šta će biti? Pa sa 10 ljudi ne bi ošakano, a ne sa 20. Gospodin Zupan. Evo da imam samo predmet na Dragovoga, vidim po selu. Ja sam samo htio reći načelniku, a on je taj koji će to vjerojatno koordinirati. Ti ljudi gore što rade imaju jako puno posla i ljudima treba nekakav stroj, nešto olakšati taj posao. Znači nije isto kad oni trimeri udaraju ili kad imaju neke strojeve. Ja predlažem, ne znam kako to ide, ali kažem, predlažem da se kupi nekakav stroj koji će njima omogući da mu to brže i bolje i prikudnije na bolje. Znam da imaju onaj traktor, znam da imaju to sve, ali treba nekakav pravi stroj, kažem da oni... Neka malo čeptove, pa ne treba firma. Znam, točno, ali kažem, evo, ja sam zato da se to tamo vidi i da se to ljudima omogući i cijeli da nešto napravi. Hvala, gospodine, ja sam se javio u vezi tog kušenja, slušao sam na radiju opći, kod Bjelovara jedna općina, načelnik je naredio, kup je taj socijalni slučaj iz socijale, da mora odraditi, ne znam koliko je bilo, desetak dana, kad je načelnik procjeni da je to potrebno, ko to se ne odradi, ne javi, ja na radiju slušao, automatski ga skida sa te socijalne službe. Da li to može ili ne može? Može, može ima položenu zaštitu na radu. Oh, šta vi znaš, ja se spričam, da vi znate socijalne slučaje u Marici? Pa zna. Znate? Da. Jeste može ti vašim socijalnim slučajima dati primjer da ko si? A ko si radi motor, to ima socijalne slučaje. Da se može dati? Šta ako se povredi? Ko će odgovarati? Ne, ja pitam se. Ma može, ja odgovaram. Može, ali ko će odgovarati? A što ti odgovaraš? A za što me pitam? Pa daj im se. A evo te, ako je radio u općini, recimo, idemo na Seviće. Primaj socijalu, radi motorka, radi trimerom, svašta rade, ali ne mogu odraditi u općini 5 dana. Da, ide po posao. Radove i cijele radove da bolove. Pa je i to. Ili legne tamo ležati ili kupi papiriće. I sad onaj Bosna ili Vrajdić koji ko se isto plaćaju, ne znam kako isto, ajde, na pamet priča. On papirić je one flaše u ruku. Mislim, a ne. Trebalo bi prisiliti malo, ne kupe papiriće, neće se onda uzeti od papira. Hvala. Ili ko smeća tu kreze. Ovaj, molim vas samo da se javite jedan po jedan da riječ, da ne pojete jednu drugu riječ, načelniče i svi ostali riječ. Što se tiče spomenuta zaštitna rada, zanima me da li javni radovi polaže zaštitnu radu. Da. Svi polažu i uopće ne plaća. Da. Hvala. Još neko da se javite za riječ. Rečemo dalje, idemo na sljedeću točku, to je odluka o slanju procjene rizika od velikih nesreća. Znači, obveza je naša da izradimo novu procjenu, vjerojatno je to potaknuto malo ovim
katastrofama vezano za postavinu i imali smo rok od treće koji je produžen do 6. mjeseca. Uzeli smo ovlaštenika, udrugu Aktivan život, koja nam je radila i 2015. godine. Procjena je napravljena, znači u fizičkom obliku, printanom ovako i na 4 CD-a. Jedan je za inspekcije, jedan je za DUS, znači Vukovar, jedna je za našu arhivu. I radi se znači nova analiza temeljem podataka i temeljem eventualno onoga što se u međuvremenu događalo. Nekih bitnih promjena u odnosu na prijašnju analizu nema, osim što imamo tvrtku Venciju i toliko je napravljena procjena za moguću nesreću vezanu za prolivanje, odnosno za akcident na toj benzinskoj. Ovo ostalo sve je rađeno temeljem, kažem, prijašnjih podataka i onoga što se dešavalo na našem području. Znači, ozbiljnih nigdje ni u jednoj kategoriji nismo pod izrazitom ugrozom. Uglavnom je to mala ili pojačana opasnost, a pojačana opasnost je uglavnom od temperaturnih nekih ekstrema i suša koje su ovdje izražene. Ovo je nešto što se mora usvojiti na svim vijećima. Nakon toga Državna uprava za zaštitu i spašavanje temeljem te izrade procjene rizika daće naputke kako formirati timove civilne zaštite. Mi smo i do sad imali, znači, u svakom selu po 3, ukupno smo imali 50 članova, znači plus povjerenike, plus tekliće, i u današnje vrijeme gdje se traži da to budu atlete i ne znam nija ljudi spremni, maltene kao gorska služba spašavanja, nama to predstavlja ozbiljan problem. Mi se nadamo da će temeljem ove procjene se smanjiti potreba, odnosno da će to biti mobilniji, ali manji timovi, i znači investirat ćemo na tome da to bude nešto učinkovito, i onda iz onoga ljudstva koje možemo eventualno angažirati, ljudi koji su na kraju krajeva spremni, jer malo ljudi se odaziva, to je na dobrovoljnoj volonterskoj bazi, i ja se usudim reći u ovih 5 godina od kako godin traje, kako sam načelnik stožera, ova poplava u Posavini je na konkretnom primjeru pokazala da su ljudi spremni pomoći, ali dokle god te ugroze nema, nekako smo svi, evo imali smo jednu vježbu na banji, imali smo jednu vježbu na školi, i par poziva vezano za pružanje prve pomoći od 50 članova, odazove se 15 ili 20. Možete primijeti domjenak ili bilo šta, znači mi one osnovne ispunjavamo zadaće, a to je znači da smo opremljeni od bilježja, od toga svega, i prema zakonu, znači imamo jednom godišnje, dolazi nam inspektorica, one planove procjene i ono što je vezano za sredstva koja se moraju izdvojiti, mi izdvajamo. Međutim, sada da kažem da imamo 51 člana spremnog, oni insistiraju da to budu ljudi mlađi od 50 godina, da maltene svi moraju proći neke prve testove, ne znam ja što, realno to je jako teško, znači na ovoj dragovoljnoj osnovi naći, ali evo, insistirat će se na manjem broju članstva, odnosno manje timova, i malo na osvježenju, ali to ćemo evo sad, ako se usvoji ova procjena rizika, svi koji su zainteresirani mogu dobiti ili CD pa da ga postiče pregledaju, ili ovako da pregledaju u fizičkom obliku, ali kažem, to je jedna studija rađena temeljem našeg položaja, temeljem broja stanovnika, temeljem konfiguracije terena i temeljem svega onoga što se nekad u povijesti dešavalo, tako da evo, ako neko ima neko pitanje. Hvala lijepo, Dorančević. Ima li jedno pitanje u ovoj točki? Nema pitanja. Ništa? Da, na glasovanje, odmah glasovanje, procjena rizika u 9. mjeseca. To je za. Protiv, nema, suzdržan, nema. Prelazimo na sljedeću točku. Imamo reda odluka o donošenju plana gospodarenja otpadom općine Nitra za razdoblje 2018-2024. Pa da pitam, je li greška? Možda neki dan piše u privitku, ćemo dobiti materijal neki.
u odnosu više. Nema ništa. Kod plana? Da, ovim sam za otpad. Ovo sam se posvećam. Jel možda neki dobiju materijale? Da ja možda nisam. Evo, to znači, mislim, teoretski mi je nemoguće, program je bio na javnom sajtu, odnosno na stranicama, znači 30 dana. S obzirom da su mi u stisci, jer je uđen u nabavci kanti, znači meni je bitno da vijeće usvoji, plan gospodarenja otpadom je tu, realno ovlaštena tvrtka je radila svim općinama, dobili smo suglasnosti od svih okolnih općina i sve, meni je jutros tri, bože jutros, danas su 3 sata stiglo konačno, znači mišljenje koje vam mogu priložiti, znači od županije, da je svoj sklad što se tiče strateških procjena utjecaja na okoliš i da je sve štima, tako da mi je samo bitna odluka vijeća, znači da usvojimo, ja kažem kad su takvi ti materijali, kad se donosi neki program, to je 70 i nešto stranica, znači bilo je na savjetovanju, prošlo je 3 mišljenja županije, znači nema da je nešto promaklo, a nama je bitno usvojiti jer mi smo ući u nabavku kanti, a natječaj je do 20. Tako je. Da li taj plan opisuje i tko radi? Tko vodi usluge? Spomenuti ne puši to sve, ali mislim kretno da će puno poduzeća, to se baš ne. Da, znači planom je već definirano da je nekoš do kada? On je ono na predsjednici 2021. Do 2021. A plan svakako vrijedi, znači to je njegov 2024. Ali što se tiče, sad, da li nje, znači njega, više su tu spomenuti, znači godišnji koliko bude odvoz ovoga, onoga količine otpada i tako svega, to je bitno, znači gdje su spomenuti zeleni otpadci, koliko čega ima po domaćinstvama, koliko koji kanti, to je koncesionarni ipak dio. Da li plan napisuje reciklažno dvorište? Samo spomenuti to da nismo izgradili. Da, da je u planu sve ove godine izgrade do 10. To znači da ono ko će upravljati model upravljanja, reći glasno dvorište, mi to ne definira plan. Ne. U planu biti izrađen znači na državnoj razini, samo je način sportni, s obzirom da je isteko, a ja kažem da će bitno nam je zbog kanti jer idemo na kompostere i plastiku. Tako. To je to. Kante za plastiku i kompostere. To svakako. Plastiku za svakako. Plastika za svakako, a kompostere pola. Nisam mislio ništa izazvati. Nego budem zbunjen kad čitam materijal, razumiješ, sad tražim sve, mislim da mi dostavljeno niti da ne znam što trebam proučiti. Evo, sad to kažem. Ako sljedeći puta imaš takav problem takvog materijala, nemojte staviti u primitku se dostavlja. Pa ne, ja ne razumiješ šta još kažem. Nećima ne objavu, znam. Ali to je kompostere? To, znači, ko se javlja... Svakako će dva dobiti. Da, baš. Kako se to ići? Kompostere, ko bude želio? A šta svi budemo? Pa mislim, šta je pita? Ako budemo svi želio, onda ćemo ići u nabavku još više. Znači, ako nabavimo 500 kompostera, svi 500 moramo podijeliti. Ne smije nam jedan ostak. Pa će se to nečko predvježno, nekako je nešto? Pa neće ići predvježno. Uzeli smo, naručili smo, njih ćemo naredno za 600 komada. 600 komada, ali se i broj domaćinstava smanjuje. U Nelkošu po njihovom popisu ima 1100 i nešto. Bilo je 1300, sad je palo na 1100 i nešto. A plastiku biš na 1100? 1100, da. Iskreno, ja ću reći vam iskustvo iz Jankovaca, još moji tamo imaju 2 kompostera za veća dvorišta i za ovo sve to definitivno je malo. Međutim, ko ima onako... To su komposteri od 600 litara. Da. Ja mislim 600 litara. 600. Kažem, ja u jednom košenju ga napunim, za tako nešto nije, ali ako ima manje površine... Ima manje površine, sigurno ga neće moći da se sreće, to uvešće smrti. Pa dobro, možeš ovaj kućan, pa znaš. Da. Ljusku to. To je, da, dobro. Ali ima i zato kante, to je bio robot. To je u kompostaru ide. Ima rastavac. Ima još neko da se javlja. Ja ću imaš vrijeme ću. Ja samo sada kratko reći. Ja sam ovdje podvukao žutom ovu odluku da u privitku trebamo dobiti nešto. Ja sad glasam na pravu što je gospodin Miljan.
Ja sad glasam za nešto što tamo neki Marko Marković napravio plan, meni donio ovdje i digne žeku ruku, pa nek voda teče i dite. Ja bih ovdje sam to dobio, pa sam malo to ja protumačio, ako se ne razumijem, pa neko ću pitat nešto i tako nešto. Ne znam kako da glasam. Da bude 30 dana za 6 stranici. Svoj način će nemojte ne prekidati. Nemojte morati. Ja se ispričam, gospodine Čerko. Ja se ne razumijem u kompjuter. Dakle, meni ja bih samo volio da sam ja to imao ništa drugo. Ja ću, ako treba potržati to, nema veze. Samo meni da neko nešto naturi, da ja za nešto glasam, a nisam ga pročitao. Sam sam ja sebi kontradiktor, ja ne znam, mislim, ja ću podržati to, ne uopće, da dobro mi to uopće ušte, ali da meni neko nešto naturi, ja ću rekao, digni ruku za ovo, pa neću, da vidim ja šta je to, to šta ću. I kad sam se ženio, da mi je stavio onu feređu, ja bih rekao, da vidim kako našto izgledaš. Tako i ovo, hvala lijepo. Neko da se još, ja mislim, još, da pitam na točke. Ništa zajem točku 3. Glasovanje odluka glasovanje toma gospodarja na kodnom učenju muška za razliju 2018-2024. Ko je za? Protiv? Nema. Možda nakon, ali nevezano sad kad ste sve spomenuli, znači, odnosno da me ne štela tu dugo, uglavnom, znači do 8.6. najvjerojatnije ako ne produđe rok, bi trebao biti donešen u istom fazi za programa raspolaganja. Ja vas sad sve pozivam. Ja ću svoj raspolaganje poljoprivrednim zemljištem, znači, ja ću vam poslati obavijest i nebitno da li telefonski ili sve. Kad program bude stavljen, znači on mora biti 15 dana na savjetovanju, znači, ja ga fizički vama neću moći, ako bude biti fizički moguće, mogu vam ga poslati, znači da razmislite i da se vi u tih 15 dana, ako imate bolje saznanje i znate ko radi, da ne bi bila ista situacija, znači oko ovoga program raspolaganja mi je jako bitan. Znači, kratki su rokovi, zato što tek u 4. mjesecu su donesene ministarstvo donijelo pravilnik u kojem se radi, znači u fazi izrade, samo da budete oko toga radili, jer vjerojatno ste znam koji situacija da je. To su najbitnije stvari, dugoročno da radimo to na... Ne, on mora biti, znači 15 dana savjetovan, ali mi smo vezali rokovi, znači mi smo imali praktični mjesec i po dana za napraviti program raspolaganja. Znači da ga ja ne mogu napraviti dok ne dobijem očitovanja, te su mi sad došlo očitovanja od okolnih i ova. Znači imamo popis svih čestica, sad izbacujem iz svih čestica, čestice koje su u zakupu, čestice koje su došle u prodaj to i onda će biti navala na vijeću odluka da vi donesete, znači odluku koliki je maksimum, koliki može ići u zakup i te pojedine točke koje su poprilično škarjene. Tako da, ja ću sad jednog djeca. Tako je, dobro što tiče toga, ali ovaj program... Ali ovo će biti program u kojem ćete vi, koji ste na terenu, bolje neki znak putnici koji su tako pričali, da li neka čestica slobodna ili ne, ali ovo ćete imati vremena, bar to nije to odluku, do natječaja, koliko šta može biti znak. Ne znam, ima slobodno. Dobro smo 34. Samo malo, ne slobodno, nemojte komentirati. Dobro, ovo sam rekao da je van vijeća, moje točke. Dobili su popis od 297 čestica, sad smo bacili ove i sada ne znam točno da ali ima slobodnih, samo što je problem što mi moramo osigurati 80 hektara dvora. I šta osigurati? Ima grof. Ima grof, ima još Pakac i Šarić. Pa čekaj, šta je sa zemljom, ono što je bilo prije predviđeno za povrat u raspolaganje? Zato što je agencija to sve porušila i sad treba to u novom programu. Taj program ništa ne vrijedi, sve je sad trebalo po novome. Jer je agencija kad je preuzela, ona je rekla da će sva zemlja koja je u zakupu da može ići u povrat. Ne znam, znam, ali nemo mi u onom raspolaganju zemljišta ima točno predviđena koja je za povrat. Te izmjene su bile. I one nisu one bile usvojene, i onda su oni rekli da sva zemlja koja je u zakup može ići u povrat. I onda tako da sve palo u vodu, sad bi biti trebalo donijeti odluku koji je dat često. Jer realno ima povrat znači da oni su rekli da ne prodati nekako. Neće uzati. Taj koji ima pravo na povrat, ono ima pravo da traži zemlju koja je u zakup. Ne znam, ne znam. Ne znam što vam kaže. Ja pitam, imali smo ono prije predviđena pošto česta koji ide u povrat. Samo malo. Da, evo, dobili smo poziv iz Baške, dan je općine Baška, 22. lipnja do 25. Znate da je krećen turistička sezona i oni mole
da im javimo broj kako bi mogli osigurati smještaj. Tako da ja vas molim, ko je zainteresiran, ako može, u ovom, tražili smo kraja tjedna ovoga, ako možete sutra preksutra da... U 6 mjeseci. Da. 22. do 25. Eventualno po nedelju, evo da javimo u njima. Ti predsjedniče, šta je s ovom inicijativom za argumentaciju u to? Slobno, to je već rješeno, oni su dali kuću, to je predsjednica vijeća i izvijeća. To je nevjerojatno, nevezano je uopće sa vijeća, oni neću neke kuće samo dan, to jest možda dan oko dva. A ovo je za vijećnike, to je evo, i za načelnika, i za načelnika, to je nešto. Da. Ja vas pozdravljam, vidimo se na tematskoj sjednici. Samo, tematska sjednica će biti zatvorena za javnost. Ja zbog velikog broja informacija i svega što bi se moglo iznijeti pred nama vijećnicima. Tako da... Ja mislim da ne bi trebalo zatvoriti. Baš vam ne bi trebalo biti prisutna javnost. Bolje, to ja se slažem. Pa čak i u nekom većem prostoru... Ja čak i mislim da bi trebalo javnost biti prisutna na toj sjednici. Biće prisutna, imam zapisi, tonski. Pa jeste donijeli odluku za zatvorenog šoka? Nismo još donijeli, ali mislim da... Pa evo, koliko se po zakonu mora ranije za pojed sjednice da bi se moglo otvoriti? Nije ništa, čemu se nije? Nema po zakonu ništa. Ja sam napisao lex... Pa da, ali ne mora trebati na zatvorenom sjednici po tom pitanju. Mi smo volio lex Stavrukov, mi imamo lex... Zato je da se čuje da smo im pokrali.